Ovo je Bojan Novak. A ovo je Igor Markanjević. Došli smo u Velu Dragu, sjeverna barijera, tvoj smjer balot. To je najbliža duga stijena našem domu. A razlog najveći zašto tu dolazimo, ne idemo u Alpe, je cijena goriva trenutno. Sva sreća. To ti je to, sad lijepo moramo ulaziti u sjevernu stijenu. Tog razloga. A i zato jer nismo nikad bili. A šteta da je tu, a da samo je tako. Dobro, dečki, želim vam sreću i zapamtite detalje, morat ćete mi opisati. Ja sam davno prošao taj smjer. Céu do Araguaia, da Serra Dourada, da cidade de Goiás, do Rio das Almas, da Serra Pelada. Cheia, patentes avelãs, céu tão lindo nas manhãs, céu brilhante incendeia matas e punhatãs, céu do Brasil, céu de abril, céu do Brasil. Cruzeiro do Sul, céu do Araguaia, da Serra Dourada, da cidade de Goiás. Oh,
Kako je bilo, dečki? Bilo je teško. Teško je bilo. Bilo je žuljavo. Krenulo je tako da kad je Bojan došao do prvog sidrišta, on je išao prvu dužinu ko prvi. Desila se ta pegula da mu je ispao ATC, ili ti poznati kao reverso. Ispao mu je, onda smo tu izgubili malo vremena, ja sam ga ja pokušao naći, međutim nisam uspio. Onda sam ja uzeo, pošto sam imao u torbi gri-gri, on sam uzeo gri-gri. To su detalji koji nas ne zanimaju. Kako je smjer bio, iz kojeg ste kluba i te detalje? Iz Riječkog alpinističkog kluba, najbolje kluba u Hrvatskoj. To. Bojane, kako je bilo u smjeru? Žuljavo. Prvu dužinu ja, druge dvije on. Detalj je lijep, težak je. Sića. Klinovi su izdržali? Da. Izdržala je na klinu zamka. Prvi pad što sam pao, zamka od 4-5 mm. I nije na klinu, nego na pješčanom satu. Da, na pješčanom satu. Ne na klinu, nego na pješčanom satu. Zamka od 5 mm. Letio sam na nju 4-5 metara. Ima dokument. Stara, ne nova, stara. A, to nije moja. Nije nova, može sigurno. Sad bavim, i letio sam sigurno 4-5 metara i izdržala je nekim čudom, ne mogu vjerovati da izdrži. I tu smo se onda malo oslobodili straha. I onda opet prođeš opet cijeli taj detalj i izlazi iz detalja i pukne ogromna ljusketina. Ostane u ruci i opet let 2 metra. I ništa, smo se vratili nazad na sidrište. Prošli. A onaj najljepši detalj, ulaz u pukotinu? Ono mi, nakon što sam prošao teški ovaj detalj, nakon njega se ulazi u pukotinu. I ti si rekao da je to easy. Međutim, nije. Pukotina? Nije, lagana, zato jer ti... Ali izašao si iz problema? Jesi izašao iz problema, jer su ti ruke ubijene. Ja sam 3 puta prošao problem radi tog padanja. I onda sam ušao u pukotinu i ne mogu ništa, sad bi se tu kao trebao odmoriti, stari moj, još je previjesno, lagano, ima, hvati šta ima svega, ali ruke otpadaju. Drugo sidrište? Drugo sidrište je najljepše sidrište, prekrasno, rupa, tamo se lijepo izuješ, skomotiš se, polica. Možeš kuhalo izvaditi ako ga imaš, iskuhat kavicu, popričat malo, razmijeniti detalje. I onda ona zadnja dužina je Očekivao sam da će biti manje krušljiva jer su svi govorili da je prekrasna, da je kompaktno. Je, kompaktnije je od ovoga dole, ali isto nije baš. Moraš paziti. Prekrasan smjer, samo što ga se treba penjati pomalo. Jer ako ideš brzo samo, bez problema odletiš u ambis. Skydiving. Dobro, ćete pozdraviti ove iz Riječkog alpinističkog kluba? Ne. Šta ne? Ne. Pozdravit ćemo ekipu iz Riječkog alpinističkog kluba. Pivom. Dobro, a sad mene zanima ona legenda koja na stranicama AO Željezničar stoji napisan, znači ona to priča. Su priče s koljena na koljeno i onda je dospjelo do ne znam kakve priče. Smjer je odličan i treba ga penjati. Dobro, nisi mi odgovorio, znači ta priča je istinita ili nije? Nije istinita. Istinita da je zub odustao od tog smjera jer nije mogao ispenjati. Da. I onda je on to objasnio ne znam kome, ne znam kako, i taj je napisao ne znam što i ispalo da su neki fantomi penju i da taj smjer se ne može penjati. Što ste mi vi potvrdili, i ne samo vi, da je smjer odličan. Da, ma mislim Elvin i Bale, Vedrana. I Lalić. Je. I još naš Stanko je to ispenjao. Da. A, i Elvir. Da, četiri naveza su to penjali, kako to... si rekao? 4 naveza da su penjali tehnički. Dobro. I evo mi smo sad 3. slobodno. Da. Čestitam. I smjer je odličan, vrijedan pažnje i preporučujem ga svima koji su dobri penjači i koji misle da su dobri penjači. Odlično. I pozdravite sve u Raku